Bok ekipa, ja sam Ivan i za danas sam vam pripremio nastavak Draw My Life-a. Da, to inače ne postoji, Draw My Life napraviš jednom i bok, ali ostale su mi neke neispričane i nedovršene priče u prošlom videu, pa sam odlučio to podijeliti s vama u ovom videu. Inače u prošlom videu ljudi masovno nisu skužili moj sarkazam da predivno crtam, tako da žao mi je zbog takvih. Prije početka htio bih pozdraviti svoje pratitelje, Patriciju Gredelj, Doru Kordić i Danijela Bakovića. Ekipa, hvala vam što me pratite, a svi vi koji želite da vas pozdravim u sljedećem videu, samo nabacite subscribe na moj kanal, uključite zvonce za obavijesti kad izbacim novi video i u komentar napišite jesam i ja ću odabrati neke od vas i pretplatiti se na vaše kanale. Ukoliko niste pogledali prvi dio Draw My Life-a ili ste zaboravili neke dijelove, link je u opisu pa možete otići pogledati i vratiti se ovdje, a ja ću za početak nastaviti priču o tome kako smo Gea, Jenny i ja pokušali kanuom doći do otoka Svetog Nikole, gdje je Gea prije samog dolaska na otok odlučila od straha da ne udarimo u kamenje, skočiti iz kanua i prevrnula ga cijelog, skupa sa mnom i Jenny i svim stvarima koje su potonule. Nakon toga našli smo se u vodi gdje smo doslovno umirali od smijeha i panike istovremeno. I Gea i Jenny su pokušavali skupiti sva vesla koja su plutala po vodi, dok sam ja pokušavao držati kanu pun vode da ne potone. Kanu je bio užasno težak, te smo ga jedva dogurali do stijena na koje smo se popeli i pokušavali bezuspješno dignuti kanu iz vode da ga možemo isprazniti i nastaviti dalje. Prilikom toga raskrvario sam se cijele noge na oštre stijene i nije bilo nikog da nam pomogne. Nakon nekog vremena ugledali smo 10 metara od nas ronioca i mahali mu i vikali i on nas je pogledao i ignorirao i otišao dalje, nakon čega smo i poludili. Jenny i ja smo jedva držali kanu blizu stijena dok smo Geu poslali na otok da otiđe po pomoć. Prilikom toga mislili smo da dovede neke snažnije muškarce jer mi smo onda bili djeca i nemoćni sami to podići iz vode. No Gea se vratila s 3 mlade žene s plaže, od kojih su 2 sušile nokte i treća je bila 3 puta manje korisna nego itko od nas troje, na što smo Jenny i ja poludili. No onda se dogodio trenutak u kojem je ronioc opet prolazio i ovog puta su mu pomahale 3 mlade žene sa stijena i on ni više ne manje nego je odmah došao i pomogao nam, a nama nije htio prije, znači žene su ipak bile od pomoći. Jednom smo kao mali prijatelji i ja otišli na groblje i provalili u kapelicu, ne znajući da je to kapelica i misleći da smo pre-cool, gdje smo, kad smo ušli unutra, na sredini vidjeli ljes u kojem je bio mrtvac i mi smo počeli vrištati toliko glasno da smo probudili pola Pazina barem. I da, moram vam ispričati svoje prvo pijanstvo ikad. Ovo mi je zapravo mama predložila da stavim u video. Znači sve je počelo tako da smo se zezancije frendica ja kao trebali oženiti u 6. razredu nekad. I ona je napravila svoju djevojačku večer, te jedne večeri su se svi navodno napili i bilo im je prezabavno. Te smo kao reakciju na to frendica i ja odlučili napraviti moju momačku i pokazati kako smo i mi pre-cool i da se idemo napit. Da, popio sam 2 boce, jednu bijelog i jednu crnog vina. Ne znam na koju foru sam uopće došao do dvorišta doma, ali tamo je slučajno bila sestra s prijateljicom i počele su se smijat kad su me vidjele pijanog i kako puzem po podu. Sestra je bila dobra sestra, kao i uvijek, te me odlučila pokrivat, donesla mi van vode i dezić da ne smrdim. Nakon što je prošlo 11 i trebao sam biti doma, odlučili smo krenuti unutra. U početku sam bio sav kao cool, mama nije obraćala pažnju na mene, ali sam napravio najsumnjiviji potez ikad. I umjesto da sjedem odmah za kompjuter i igram igrice kao inače, ja sam otišao iste sekunde u krevet, na što je mama ostala zaprepaštena doslovno i došla u sobu zabrinuta i pitala šta je sad ovo, na što sam ja odgovorio da sam se posvađao s prijateljima i da me ostavi na miru. I vjerojatno bi bila i prošla ta priča da onak sekundu nakon toga nisam počeo povraćati po cijelom krevetu i zbog crnog vina to je sve skupa izgledalo kao nekakva krv i mama se doslovno toliko prestrašila, a inače malo panična kao svaka majka kad su u pitanju djeca, da je počela vrištat i odmah zvala tatu. I ostatak priče stavljam vašoj kreativnoj mašti. Pišite mi u komentare scenarije kako mislite da je završila priča, a ja ću ih čitati u nekom od sljedećih videa. Isto tako, jednom prilikom smo 2 frendice i ja odlučili otići stopirat gdje god nam prvo auto stane i stalo je za Tinjan, što je nekih 15 km od Pazina. I mi smo došli tamo, družili se neko vrijeme i krenuli stopirat za nazad. I nitko nam nije stajao satima i već je bilo prekasno i nismo mogli zvati starce jer bi bilo problema i jedna frendica odlučila da ide hodat pješke do Pazina i mi smo bili onako šta? I ona je stvarno krenula i mi još veće budale pustimo ju samu, a već je bilo prošlo 11 na večer. I nama stane 15 minuta nakon neki lik, mladi, onako bez majice, sav nabrijan, nekako izgleda opasno, ali zapravo je bio baš za zezanciju i pozitivan lik. I mi krenemo s njim i kažemo mu da po putu negdje hoda naša frendica i da pokupi nju usput kad je vidi. Mi smo sjedili od iza i frendica nas nije mogla vidjet, ali vi ste morali vidjet njezinu
užasnutu i zaprepaštenu facu kad se usred ničeg na putu pored nje zaustavilo auto, spustilo prozore i muškarac bez majice joj govori: hej, trebaš prevoz? Znači u tom trenutku druga frendica i ja smo se počeli smijat i rekli da upada u auto, ali mislim da smo čekali sekundu duže od toga da bi ona pobjegla u šumu od straha, znači reakcija je bila priceless. Ali da, ekipa, kao što vidite po mojim story timeovima i dogodovštinama kroz život, moje društvo i ja nismo baš najtipičniji primjer djece i uvijek smo ispred sebe postavljali nekakve opasne izazove i radili stvari koje većina ne radi i vjerujte mi, ima još svakakvih priča koje bih mogao podijeliti s vama, a ukoliko to želite, nabacite like na ovaj video, pretplatite se na kanal kako bi vidjeli što sljedeće objavljujem i hvala vam na gledanju. Uživajte! Bum!